I ovo je meni osobno druga stvar, drugi motiv zašto nastavi činiti dobro kad gleda da nema smisla. Kaže, pazite što slušate, mjerom kojom mjerite, mjerit će vam se. I nadodat će vam se, doista, onomu tko ima, dat će se, a onomu tko nema, oduzet će se ono što ima. Pazite što slušate. Mjerom kojom mjerite, vama će se mjeriti. I nadodat će vam se. Šta to znači u prijevodu? Uvijek ima smisla činiti dobro, dijeliti, davati, davat se, razdavat se. Zašto? Zato što je to mjera kojom se ti daješ drugome, to je ta mjera koju ćeš ti sam za uzvrat primiti. Ovo je Božje obećanje. Dakle, Bog u svojoj riječi mi daje obećanje i ovo je zakon života. Ja, ako se dajem, čak i da drugi to neće primiti, ima smisla. Zašto? Jer ja ću biti obogaćen. Ja kad činim dobro, ja se mijenjam. I kad može izgledati, kad se čini da se ništa ne mijenja, ja se mijenjam. Jer ja se mijenjam i onda ako ja odustanem, ako ja kažem neću više, ma nek ide sve k vragu. Ja sam se promijenio. Ja sam više u tami. A ja kad kažem, ma unatoč svega hoću, nije važno, želim, hoću, to je izbor, čin. I dajem. Ja se mijenjam. Ja primam. I ne samo da primam, ne samo da bude Bog kaže da ćeš ti primiti. Kad kaže mjerom kojom mjerite, vam će se mjeriti, znači mjera kojom si ti dao drugome, ti ćeš od ozgor primiti za uzvrat. Toliko i kaže Isus Bog ovdje. I ne samo to, i nadodat će ti se. I nadodat će ti se. Znači, kad ja činim dobro, kad ja dajem Božju riječ, kad ja propovjedam, evanđelj unosim ovaj svijet, kad ti to radiš na svoj način, Bog ti obećaje, on će ti nadodati. To je moje iskustvo. Ja što sam se davao, što sam dijelio, ja sam primao više snage, više milosti, više blagoslova, više života. Ja gdje sam se uskraćivao, gdje sam rekao ne, neću, ja sam gubio život. Ja sam dobivao onda kad sam davao. To je zakon života. Ako ja odustanem od toga, ako ja kažem nema smisla, onda ću stvarno gubiti život. I ovo je vrlo ohrabrujuće. Nikada nije besmisleno to činiti dobro. Ja se mijenjam, ja rastem u dobro. Ja sam puni, život u meni teče. Dalje, kaže, doista onomu tko ima, daće se. A onomu tko nema, oduzet će se ono što ima. To vam znači to. U ovome, zašto, čemu. Onaj tko nema, onaj koji pristane na to da nema smisla, da ću ja kao i drugi, da se prepusti osrednjosti. On je taj koji nema, koji će izgubiti to što ima. I on više ne daje, a ovaj koji kaže onomu tko ima, daj se. Tko je onaj tko ima? Onaj koji daje, on je taj koji ima, daće mu se još. Nakon toga kaže Isus nešto što je vrlo, vrlo važno i što je živa muka u ovom pitanju koje je sada kroz Božju riječ jel, želimo odgovoriti. Kaže, kraljevstvo je Božije i to je sve odgovor na ovo njegovim učenicima. Kao kad čovjek baci sjeme u zemlju, spavao on ili bdio, noću i danju, sjeme klija i raste, sam ne zna kako. Zemlja sama od sebe donosi plod, najprije stabiljku, onda klas i napokon puno zrnjena na klasu. A čim plod opusti, brže se on laća srpa jer eto žetve. Kako je vrlo ohrabrujuće. To što meni izgleda da nema smisla, ne znači da je to tako. To što ja ne vidim plodove, ne znači da njih nema, da se nešto ne događa. To što meni to izgleda, to još ništa ne znači. I vidite ovo. Sjeme je bačeno u zemlju. Spava on dio, mislio ti i ne mislio. Danju i noću ono klija i raste. Sam ne zna kako. Ili ovdje je grčka riječ automate. Odatle kod nas automatski. Samo od sebe. Čemu se ovdje radi? Ovdje se radi. Ja
U svim ovim svojim mukama, poteškoćama, pitanjima, ja moram nužno imati povjerenje da ovo što Bog meni ovdje govori da je to tako. Dakle, ja se ne smijem u ovom svojoj muci osloniti neki ljudski izvor samo, nego iznad svega na ovo. Ovo je istina. Dakle, ovdje se Bog kaže, ima smisla zato što ti ne znaš šta se događa s tim dobrom koje daješ u ovaj svijet. A evo što se događa. I onda kad ti to ne vidiš, ono raste. Nisi ti taj koji čini da ono raste. Mi ne znamo kako, na koji način izađe iz one klice života i sjemenke život. Možemo to možda objasniti određenim načinom, ali mi kako se to događa? Kojom snagom životnom? E to, to se događa kad ti činiš dobro. Kad ja činim dobro. Ako je u tome ta dobrota, ako je u tome svjetlost koja ti je dana, u tome je već prisutna snaga koja će se razvijati sama od sebe. I nije tvoje da ne možeš ti proizvesti taj život. Bog će ga proizvesti. Tvoje je da ga baciš u zemlju. I ono to će biti. Ovdje se traži povjerenje. Dakle, zašto ću ja činiti dobro? S povjerenjem da će uroditi plod. Jer je on tako rekao ovdje. Kako? Samo od sebe će to doći. Ja to ne moram vidjeti. Ja ću to i vidjeti. Istina je da mi vidimo plod truda svoga. Ali mi treba ovo ohrabrenje. I ovo je isto tako strpljenje. Znate, jedna velika poteškoća je nestrpljivost. Ja bih očekivao da odmah vidim plodove. Da odmah dođe žetva. Ne ide to tako. Kad se posije, treba vremena da uzraste. Treba strpljivosti. Možda mene Bog ovdje onda treba naučiti strpljivosti u ovom trenutku. Da ja pristanem na ovo. Meni je potrebno sada čekanje. Potrebno mi je strpljivost i povjerenje u njega, pouzdanje da on čini, da je on vjeran ovome što on kaže ovdje i da on čini neovisno od toga što ja mislio, neovisno od toga što ja vidio, da on čini. To vam znači staviti povjerenje u njega. I još, kaže ovdje, zemlja sama od sebe donosi plod, najprije stabljiku, onda klas i napokon puno zrnja. Sve je dovedeno do kraja, čitav proces. Bez obzira što se ja nisam trudio oko toga, ne mogu ja izvesti tu stabiljku. Znaš, to ti je. Taj proces kad si ti učinio dobro, to će izrasti. Cjelovito će to Bog izvesti. Kako? Njegovom snagom, šta on traži, povjerenju njegovu moć, da će on tamo gdje je život posijan, da će on dati da nikne život. Ne činim to ja, on to čini. I kaže on ovdje još, Zašto činiti dobro? Kako da prispodobimo kraljevstvo nebesko i u kojoj ga prispodobi iznesemo? Kao kad se goruščino zrno posije u zemlju, manje je od svega sjemenja na zemlji, jednoć posijano naraste i postane veće od svega povrća. Evo, meni je ova riječ ovo najmanje. Znaš, ima čovjek osjećaj, nisam nešto veliko u ovom svijetu, ne mogu nešto veliko učiniti. Pa to Bog od mene ni ne traži. On traži ono najmanje dijelo, najmanje zrnje koje imam, da ga dajem, ono što mi je on dao. Jednoć posijano, dakle ne mjeri se veličina djelovanja života koji će proizaći i plodovi po tome koliko je velik početak. Ovo je najmanje zrno, najmanje je, a ima ogroman plod. Dakle, i opet se ovdje traži povjerenje u ovu Božju riječ. Da ja trebam učiniti ono što je najmanje i ono sitno i da je to vrijedno, da je to ogromno i da isto ga može izrasti, izrašće veliko. On će da izraste. Dakle, čitava u biti priča se tiče povjerenja u Božju moć. Da je Bog onaj koji je meni samo dao s povjerenjem u mene, u moje ruke, malo mi je dao, malo života, ali dovoljno. Da ga mogu davati, dijeliti. Moje je da to dijelim. Što će biti s tim? To nije moja odgovornost. Ovo je možda jako vrlo važno što sam zaboravio reći. Što će biti s tim? To nije moja odgovornost. To je njegova odgovornost. On će od toga nešto napraviti. Moje je da svijetlim, da dajem, da razdajem se, da činim to.
Zato što je on tako učinio, zato će ona biti života, to je njegova odgovornost. A on ovdje mi obećaje da će on iz toga izvesti život. Prvo za mene, za druge i da čeka. I da će biti. Njegova je to odgovornost. On će proizvesti život. I još jedna stvar. Odgovornost je onda na drugome. Znate, na tebi je da učiniš dobro, na tebi je da kažeš istinu, na tebi je da to radiš dobro. Ali je na drugome, u drugome je odgovornost. Nemojte nositi odgovornost, teret odgovornosti koji je na drugome. To često radimo. Preuzimam da sam ja odgovoran što netko drugi ne daje dobar odgovor u životu, ne čini ono što bi trebao učiniti. Moje je da učinim ono što mogu učiniti. I to je sve. I pusti. I ne uznemiruj se. Čini dobro. Na njemu je kako će on na to odgovoriti. To je vrlo važna životna lekcija. Ja muku živu mučim s tom lekcijom. S tim da je na drugom je odgovornost. Na tebi je odgovornost. Hoćeš ti to prihvatiti ili nećeš? Jel? Evo, to je ono što ja vidim iz ove Božje riječi. Ali vi sami, možda je to najvažnije, morate ući u taj žrvanj s Bogom. Boriti se na način s Bogom, sa životom. Da vam on dadne odgovore specifično za tvoju situaciju. Ne samo odgovore koji će ti biti jednokratni. Aha, super. Ja se uvijek, recimo, iznova sad trebam vraćati na ovo. Dok mi se to ne utvrdi. Posebno, recimo, ovo mene ohrabruje. Zašto ću davati? Mjerom koju mjerite, vama će se mjeriti. Zato što kad ja dajem, ja kad dijelim, ja kad činim dobro, ja kada, jeli, ja primam. Ja, mene Bog obogaćuje, meni daje. Meni daje. To je već dovoljno motiv. Dakle, nema tih razloga, ne postoje razlozi za nečinjenje. Dobra, da ja odustanem, nema ih. Svi su loši. I samo su u biti znak moga obeshrabrenja i mojeg nedostatka povjerenja i vjere. Kako ću se povratiti u život? Evo, prionit uz ovo, razmatrat ovome i prihvatit da je to ono što mi on obećaje, ono što mi on govori. Ako mi on to govori, onda traži od mene povjerenje, da vjerujem da je to istina, da svoje srce ukorijenim u ovome što on kaže, a ne ono što mi kažu moje emocije i što mi kažu ljudi. Jer moje će mi emocije često govoriti da nema smisla. A kome ja vjerujem? Svojim emocijama ili njegovoj riječi? Ljudima, svom mišljenju, sustavu ili onome što on kaže. I rekao sam da je u biti, i s tim ćemo završiti, onda ćemo još moliti. Rekao sam da je čitava priča u biti pitanje učeništva. Ovo što sam ja sada rekao je zahtjevno. Možda je teško probavljivo. Zato što mi želimo to. Tamo gdje vidim, gdje je dobro, davat ću dobro, gdje mi se uzvraća. Ovo je zahtjevno, to znači biti učenik. Dakle, početno ovo naše pitanje u biti odgovara i na pitanje kako biti učenik. I koji je smisao, najdublji smisao života na zemlji. Sve ovo to, i u konačnici, vrhunac je pitanje ljubavi. Šta je sve ovo? Ljubav. Zašto davati onaj gdje nema smisla? Iz ljubavi. I to je muka živa. Tako? E sad, što iz ljubavi? Nema koristi. E vidiš? Ako ljubite, meni danas posjekle ove riječi, posjekle su me. Ako ljubiš samo one koji tebe ljube, ove susretom za mladak, samo njih ljubiš, što osobito činiš? Ako ljubiš samo one od kojih očekuješ da ti uzvrate, što, to je čitava ta priča koju mi sad pričamo, u malome. Što osobito činiš? Zar i grešnici i carnici ne čine isto? Nego, ljubite svoje progonitelje.
Činite dobro onima koji vas mrze. Blagoslivljajte svoje progonitelje. Molite za one koji vam čine zlo. Radi dobro. Zašto? Koja je svrha? Zašto? Da budete savršeni kao što je savršen vaš Otac Nebeski. Da budeš milosrdan kao što je on milosrdan. I on, Bog kad to govori, Krist, on, ako mi to govori, on me usposobljava da budem kao što je on, da činim kao što je on. Dakle, koji je smisao? Postajati Bog, postajati božanski, postajati kao što je on. Što znači ja sam put, istina i život. Kako je on činio, ja ću tako. Mjeriti se s njim. Zašto? Jer sam stvoren na njegovu sliku. I mogu ostvariti svoj smisao jedino ako to ispunim. Ne ako činim kako čine svi. Ne ako činim kako činim kako mi govore osjećaji. Ne ako mi, kako mi govori moj bunt. Kako mi govori moja pobunjena egoistična narav. Ne to. Neću živjeti dobrim životom. Neće biti dobro. Budi kao što je Bog, kaže Isus ovdje. To je strašan zahtjev. Budi savršen, budi kao što je Bog. To znači da je to moguće. Jer on daje svima. I kad izgleda uzaludno, i kad je možda uzaludno. Zašto je Bog dao život čovjeku koji trati život, koji sada mu daje da živi, koji uništava život, koji uništava druge? Bolje bi ja bi ga ubio. Ja bi ga sad na ovom mjestu ubio. Ti bi ga ubio. Ti bi rekao, ma bolje je, idemo smrtnu kaznu. Nek umre taj čovjek. Šta je Bog? Preobilje života, davanje. U Bogu je uvijek više. U Bogu je uvijek ogromno rast. Zašto? Zato što je kod njega samo davanje. I to vam je u biti u konačnici paradoks križa. I zašto je teško biti Kristov učenik? Jer to dovede do ovoga. Do ovoga. Na kraju su ga odbili. Na kraju je ostavljen. I to je put. To je to umiranje. Sve izgleda uzaludno. Na križu je ostavljen. Pa čemu onda? Vidiš, i on viče s križa. Bože moj, zašto si me ostavio? Ali nije to bez pouzdanja. Taj psalam u biti moli, on završava s pouzdanjem. Da će ga Bog izbaviti. I što se dogodilo? Ovo je tumačenje konačnici najdublje čitavog ovoga našeg pitanja. Je ovo, ako pšenično zrno, pavši u zemlju, ne umre, ne može donijeti ploda. To je on na križu. Pšenično zrno koje unatoč svega otpora, odbijanja, hladnoće, neprihvaćanja, pristaje izgorjeti, dati se, ljubiti usprkos toga što nema smisla. I upravo zato što to čini, dovodi smisao tamo gdje se čini da ga uopće nema. I šta je križ u konačnici? To je u biti ovo o čemu mi čitavo vrijeme pričamo. Ako vam je ova priča čitava vrlo otporna i ako je vidite da vam to se baš ne leži, to je dobar znak da udara u moju egoističnu, sebičnu narav. I to je udara u moju prvu. Meni je to muka. Ma zašto ja, Bože, moram govoriti tamo onima koji neće, koji ne žele. Nek odu iz crkve. Želim ih iščupati, želim ih baciti. Makni ih. Ima li to veze s ovim biti Isusov učenik? Nikakve to veze nema. To ima veze samo s mojim egoizmom. Samo s mojom ohološću. I s onim kako bi ja. To nije put. To uopće nije put. Ali čemu? Evo čemu. Dakle, on je to pšenično zrno i on je ovo sa što smo rekli, učinio. Sve. Dao se. Pogledajte plod ogromni. Mi bi rekli, sami ste učenike da sad gledaju i vide križ. Čemu sve to? Pogledajte šta je niklo iz križa Kristovoga. To je to pšenično zrno koje je pavši u zemlju umrlo i urodilo ogroman plod. To se nije vidjelo na početku što će iz toga niknuti. Te kako je Bog vjeran. Pogledajte šta je niklo iz Kristovoga križa kroz 2000 godina. Iz Kristovog onda uskrsnuća. Gdje se je potvrdilo, Kristovo uskrsnuće je potvrda, to što si činio je istina. To što si se dao, razdao, ljubio do kraja, usprko svega, usprko smrti, usprko odbijanja je istina. I to je put u život. I to je jedino dobro.
To je put, to je istina i to je život. I nema drugog puta. To je to, to ti je to učeništvo. To je vrlo, vrlo, vrlo je zahtjevno, ali je plodonosno, oslobađajuće. I u konačnici, idemo moliti, i onda je u konačnici odgovara na pitanje zašto smo mi uopće ovdje na svijetu i čemu sve. Da naučimo ljubiti, jer mi to ne znamo. Mi smo tu od te riječi napravili perverziju. Da naučimo to, da postanemo božanski, da postanemo kao što je on, kao što on ljubi. Ljubite jedne druge kao što sam ja ljubio vas. To je moguće. Da to naučim. A zašto bi, zašto bi to? Zato što je ljubav svrha života, postojanja, smisla. I zato što u konačnici po tome učenju i pristajanju ustaj hod jedino mogu doći u prostor toga kraljestva, ljubavi. Cilj je nebo. Što je nebo? Vječna, savršena ljubav, razdavanje, svjetlost, razdavanje, život, prštanje života. Bog koji se daje, razdaje svom stvorenju. To je nebo. To je raj. Ja mogu tamo dospjeti. Jedino sam bio na toj stazi. Dakle, čemu to u konačnici? Da dođem u raj. Nebo je cilj. Nebo je plaća. Nebo mi je najveća moguća utjeha i odgovor. Nema drugog vam puta. To je to. I to vam je, tu vam je u malome, u ovome izložen čitav projekt zamisao evanđelja. Jel, umiranje sebi. Zato Isus kaže, tko hoće čuvati svoj život, izgubit će ga. Tko dadne svoj život, taj će ga dobiti.